Razvoj grada Vukovara neraskidivo je vezan uz otvaranje tvornice cipela Bata u Borovu 7. lipnja 1931. godine. Tvornicu obuće osnovala je moravska obitelj obućara Bata. Najpoduzetniji Tomaš Bata odlučio je zajedno s bratom Antoninom i sestrom Anom u skladu s vremenom pretvoriti obiteljski posao u manufakturu, koja je registrirana 1894. Samo 2 godine poslije uspjeli su, zahvaljujući batovki, jeftinoj platnenoj cipeli s kožnim potplatom, osvojiti ne samo tržište Austro-Ugarske, nego i cijelog Balkana. Nakon raspada Austro-Ugarske, obitelj Bata odlučila je zadržati mrežu prodavaonica na prostoru nekadašnje monarhije, pa je tvrtku 1921. registrirala u Zemunu, a zatim je sjedište preselila u Zagreb. Glavna skupština tvornice Bata, cipela i koža Dede Zagreb odlučila je da će se u Hrvatskoj izgraditi tvornica cipela. Za lokaciju je izabran Vukovar. Kao grad miješanog uglavnom njemačko-hrvatskog stanovništva smješten na Dunavu, a u blizini glavnog grada Jugoslavije Beograda, Vukovar je bio idealan za taj pothvat. Pronađena je lokacija u ataru sela Borovo, te već 7. lipnja 1931. tvornica Bata otvorena. Kako je sve bilo brzo provedeno, istoga ljeta glavna skupština dioničara seli i upravu u Borovo. Ta investicija preobrazila je Vukovar, trajno. Lokalno stanovništvo našlo je posao u svojem kraju, a tvornica je postala glavni proizvođač cipela u zemlji. Nakon Drugog svjetskog rata, u skladu s komunističkim odlukama o nacionalizaciji, tvrtka prelazi u državno vlasništvo, te je preimenovana u Borovo. I u tim okvirima, sve do kraja postojanja Jugoslavije, Borovo je bilo jedan od tvorničkih giganata tadašnje zemlje. A nakon što je preživjelo teška oštećenja tijekom Domovinskog rata, i danas proizvodi obuću.